Dragi gledatelji, dobro vam večer. U predbožićnom smo okruženju, pa smo vam većinu priloga pripremili u skladu s tim. Pogledajmo priču Štrumpova iz vrtića. U dječjem vrtiću Križevci održana je predstava Tajna Luminove knjižice u izvedbi Štrumpova. Već prvim taktovima prateće glazbene podloge izlaskom Štrumpova pred mališane, radost i veselje razvukli su osmijehe na baš svakom licu u vrtiću. Veseli Štrumpovi uspješno su nasmijavali i zabavljali djecu iznimno zanimljivom predstavom, a posebno ih je razveselilo slikanje sa Štrumpovima nakon predstave. Dakle, predstavu smo napravili prvenstveno za turističku sezonu 2013. Dakle, evo, skoro godina dana kako se time bavimo. I ovaj postav je u biti od samog početka. Dakle, radili smo po hotelima na Jadranu i sada tijekom zime gostujemo na kontinentu, u vrtićima, shopping centrima, školama itd. Dakle, turistički animatori koji rade već dugi niz godina sa djecom, rade predstave, rade šove, dakle, druže se, znaju sve vezano za djecu. Neki od njih su i magistri isto sociologije, pedagogije, tako da evo, imamo stručnjake isto u timu što se toga tijela tiče. Predstava Tajne Luminove knjižice sastoji se od interaktivnih dijelova sa djecom, gdje djeca plešu, sudjeluju, igraju se, dakle, sami su i oni sudionici na samoj sceni sa nama. U biti, Lumen dolazi i predstavlja svoju knjižicu u kojoj je vrijedno zapisivao razne zanimljivosti o Štrumpovima, pa tako pozivamo na pozornicu Štrumfetu, Papa Štrumfa, Kuhara, Proždrljivca, Farmera, razne Štrumpove, u biti o njima nešto zanimljivo i poučno govorimo, a onda djecu pozivamo da sudjeluju u tim točkama, dakle, da im se pridruži na pozornici. Na kraju same predstave dolazi nam naravno i Gargamel i Mačak Azrijel i onda u principu pozivamo djecu da nam zajedno, dakle, da svi zajedno sa Štrumpovima i djeca, da svi začaramo tog Gargamela, da on postane dobar prijatelj i onda na kraju, evo, svi se grlimo, družimo i naravno fotografiramo za kraj. Smo u Križevcima, evo, po prvi puta i to u dječjem vrtiću Križevci. Jako nam je drago što su nas pozvali, jako nas veseli što ćemo sa njima se danas družiti. Čuli smo da jako vole Štrumpove i uredili su sve baš za Štrumfače, tako da veselimo se, bit će jako, jako super. Pa, bilo je vrhunski, bilo je puno djece, bila su jako dobra, sudjelovali su u našoj interaktivnoj predstavi, lijepo smo se zabavili, puno smo plesali, bilo je baš lijepo. Hana, idemo i Hani ovako, čekaj. Ovako. U Štrumpf selu živi 100 Štrumpova, ja sam Papa Štrumpf, ja sam njihov tata, otac. Mi se borimo protiv zlog čarobnjaka Gargamela koji na kraju predstave postane dobar i naš veliki prijatelj. Gradski puhački orkestar pripremio je vrhunski koncert za ljubitelja glazbe. Pogledajmo. Gradski puhački orkestar Križevci održao je u velikoj dvorani Hrvatskog doma u Križevcima godišnji koncert. Posebnost ovogodišnjeg koncerta je što orkestar slavi 15 godišnjicu otkako je na mjesto dirigenta došao profesor Mario Komazin, te 20 godina kontinuiranog djelovanja od ponovnog osnutka orkestra. Čulo su se tu poznata djela Berta Apermonta, Miljenka Prohaske, Arama Hačaturja, ali i mnogih drugih. Thank you.
Znači, danas je naš tradicionalni godišnji koncert Gradskog puhačkog orkestra Križevci, koji se uvijek održava tako prvom polovicom 12. mjeseca. Međutim, ove godine je posebno nam nekak svečano, s obzirom da naš dirigent, profesor Mario Komazin, obilježava 15 godina kako vodi naš puhački orkestar. I također je 20 godina od kad se prva proba puhačkog orkestra u ovom sastavu današnjem održala. Premda je udruga, znači, je osnovana 95. godine, 93. je započelo sa svirkama i sa probama. Desetak. Svima da je uvijek, ono, mislim, s obzirom da smo mi amaterski svirači i da svi imamo drugih obaveza, em faks, em škola, em posao, nisu uvijek na svim svirkama isti ljudi i nisu svi u mogućnosti prisustvovati. Pa za to se ne brinemo iskreno, zato što imamo jako puno đaka iz glazbene škole, dakle i srednje i iz osnovne, puhačkih instrumenata, tako da uvijek se manje više popunjavamo na ključnim mjestima od đaka. Sudjelovali smo u Požegi i u Fužinama, sudjelovali smo na državnom natjecanju kao i svake godine. Prošle godine smo osvojili drugo mjesto u državi. Znači, zapravo od kad je profesor Komazin došao voditi orkestar, mi redovito sudjelujemo na državnim smotrama i natjecanjima i uvijek se dobro plasiramo. Božićnu priredbu pripremili su učenici osnovne škole u Osijeku u Jakovačkom. Pogledajmo kako je tamo zavladao božićni duh. U složnom selu Osijek Vojakovački djeca osnovne škole pripremila su božićnu priredbu za svoje roditelje, djedove i bake, učitelje, ravnatelja, ali i ostale sumještane. Djeca su izvrsno pripremila nastupe, a iz publika oduševljenje nisu krili. Na oko putuje, božićna pjesma svuda se čuje, najavljuju katolici sa Dintarine, da je blagoslov Božić sa nebeske visine. To je jedna od 8 područnih škola naše ovoga škole, znači osnovna škola Ljudevita Modica. Ovdje se nalazi od 9 učenika i učitelj je Tihomir Pleša. Evo, danas smo prisustvovali jednom božićnom, blagdanskom ozračju, jednoj priredbi koja se priređuje tradicionalno 23 godine, kao što je na početku učitelj rekao, i to je svake godine jedan spektakl, jedan show, stvarno. Vidjeli smo danas da 9 učenika može napraviti 45 minuta priredbe. Imamo stvarno puno za pohvaliti se što se tiče ove škole. Jednostavno, drago nam je da smo ovdje, da smo prisustvovali jednom lijepom događaju i da jednostavno možemo ponuditi gledateljima Varnjanske televizije jedan dašak sreće, veselja koje smo ovdje doživjeli večeras. Evo, u našoj školi imamo 9 učenika, trorazredna je
kombinacija. Ove godine nismo upisali prvi razred. Pripremali smo priredbu neka 4 tjedna. U priredbi su nam pomagali roditelji kao i svake godine, jer smatram da je suradnja roditelja i škole vrlo važna. To je ovdje u našoj područnoj školi njegujemo kroz zajednička druženja, kroz izlete. Djeca rado sudjeluju i pripremaju taj program, jer isto tako i roditelji, bake i djedovi rado dolaze u školu, jer trenutno u školi jedino što je ostalo je ostala ova škola. Nema dućana, nema više ovoga mljekare i ova škola, kroz te priredbe koje imamo i ta druženja koje imamo, selo dakle još uvijek živi. Super, mi smo oduševljeni od našeg učitelja i znamo kako on priređiva i uvijek smo zadovoljni i veseli. Jer naš učitelj njih zna to jako prisložiti tome, da on znaju to vježbati, da znaju dobro izvesti i da su dobri. Eto. Pa bila je odlična, kao i svake godine, uvijek su interesantne i zanimljive priredbe. Znači svake godine se ide na izlete, svake godine na neko drugačije mjesto i to idu i roditelji, ne idu samo učenici, a kod nas idu sad samo učenici bez roditelja. Znači to je kao neko obiteljsko druženje više, svi skupa. Svi skupa da, zvona zvone, srca mlada, vesele se, to je vrijeme ljubavi i mira, sretan Božić svakome. Cijelo mještani nisu složni i aktivni samo u predbožićno vrijeme. Aktivnosti za dobrobit i budućnost djece svakodnevne su im zadaće, pa su tako zasadili i voćnjak u blizini škole kako bi školarci imali voća za zdravu prehranu i za vrijeme nastave, ali i kroz cijelu godinu. Isto tako ovoga, s roditeljima smo zasadili voćnjak, školski voćnjak, to je 88 voćaka različitih sorta, neke su domaće sorte, neke su sorte koje djeca su sama odabrala. Družimo se, učimo, ja mislim da smo svi zajedno zadovoljni, roditelji, djeca, učitelji, ravnatelj, jer naša škola je dosta daleko od grada, ali često znamo pozvati u goste kolege učitelje iz nekih drugih gradova, iz drugih županija. Naša vrata škole su otvorena. Malo selo smo, ali smo složni i uvijek je nakon priredbe, znači, druženje jako lijepo. Gdje već pričala sam i u drugim, znači, područnim školama, toga nema. Malo i svi odu doma, a mi se ovdje zabavljamo, veselimo se. To je rijetkost danas. Prije 4 godine tu negdje bili smo pozvani u Crnu Goru. Išli smo i roditelji i dječica. 4 dana smo bili dolje. Smješteni smo bili po obiteljima. Znači svaki roditelj i dijete je bilo smješteno. Za mene prekrasni doživljaj. Stvarno, što znam i prepričavati, stvarno nešto prekrasno. Znači opet druženje i osvojili smo i nagradu. I baš je bilo lijepo. Dobro sam volio zbog božićnog poklona. Što si dobio? Sigurno neki dobar mobitel ili tablet. Najbolji poklon u svijetu, vjeruj mi, najbolji. No pa daj reci, kaj je to neka tajna? Što si dobio? Buban, dobio sam buban. Buban je liš, baš bez veze. Pa to i nije neki poklon. Nije mi jasno zakaj si tako sretan zbog bubnja. Pa kad ti vjeruj, najbolji. A znaš zašto? Nakon božića mami daje 100 kuna, samo da ne lupam po njemu. Baš to. Zahvaljujem Varaždinskoj televiziji što ste bili prisutni ovdje i svima želim sretan Božić i sve najbolje u novoj 2014. godini. Križevački srednjoškolci informirali su se na 10. po redu sajmu studija.
Križevačka udruga Point u suradnji sa gimnazijom Ivana Zakmarija Djenkovečkog Križevci i udrugom studenata Koprivničko-križevačke županije organizirala jubilarni 10. po redu sajam studija u prostorima gimnazije. Svi zainteresirani maturanti i mlađi učenici ovom su se prilikom mogli informirati o fakultetima, studentskim domovima, državnoj maturi, menzama, ali i općenito o studentskom životu, i to iz prve ruke od svojih starijih sugrađana. Mnogobrojni učenici nakon nastave ostali su na predavanju kako bi što lakše odlučili u kojem smjeru krenuti nakon srednjoškolskog obrazovanja. Danas, dakle u Križevačkoj gimnaziji Ivana Zakmarija Djenkovečkoga, 10. put organiziramo događanje koje zovemo sajam studija. Dakle, prilika u kojem naši trenutni brucoši i studenti starijih godina predstavljaju aktualnim maturantima i svim zainteresiranim srednjoškolcima mogućnosti studiranja u Hrvatskoj, iskustva, kao i sve dodatne informacije koje se tiču života budućih studenata. Od prošle godine smo pokrenuli i web inačicu sajma studija koju možete pronaći na sajamstudija.info, gdje smo pojedina predstavljanja fakulteta snimili video materijale i postavili na, dakle, dotičnu web stranicu, pa se sad sve može u bilo kojem trenutku pregledati tamo. Udruga djeluje tek 4 mjeseca, međutim ostvarili smo već nekoliko značajnih projekata. Imali smo sad humanitarni parti prošli tjedan gdje planiramo u cijeloj županiji financirati 3 obitelji barem za Božić da im olakšamo barem ove blagdanske dane. Do sad imamo oko 80 članova što se tiče same udruge, a aktivno u udruzi sudjeluje nekih 30 članova. Planiramo organizirati sljedeći semestar Podravsko-prigorske večeri gdje bi se skupljali barem jednom mjesečno u Zagrebu studenti iz područja naše županije. Pa projekt je, dakle, od prošle godine poprimio i određenu nacionalnu komponentu koju mi moramo zahvaliti našim sponzorima, to je grad Križevci i studentski centar Varaždin. Između ostalog i sveučilište u Zagrebu nam je pružilo podršku uopće da smo mogli posnimiti prvenstveno njihove sastavnice, kasnije su nam se priključivale i svojim prezentacijama pojedina privatna visoka učilišta. Naravno, cilj nam je obuhvatiti sva sveučilišta u državi, kao što bi s vremenom htjeli obuhvatiti sveučilišta u regiji, pa i šire. Od projekata koje smo organizirali svakako bi još spomenuo i dobrovoljno darivanje krvi, koje je bilo organizirano i u Križevcima i u Koprivnici. U Koprivnici je bilo 19. i 28. dok je u Križevcima bilo 5.9. i 5.12. U Koprivnici se odazvalo oko 30 studenata, s obzirom da je udruga tek mjesec dana postojala, to je jako lijepi broj, a u Križevcima se skupilo oko, na prvom darivanju oko 10 studenata, na drugom darivanju uključili smo i studentski zbor Visokog gospodarskog učilišta iz Križevaca. Procjena je da je došlo oko 20 studenata, ali došli su i njihovi profesori. Ovim putem im se zahvaljujem. Izložba tematskih fotografija otvorena je u Križevcima. Pogledajte kako se druže članovi Zajednice tehničke kulture. Zajednica tehničke kulture Križevci i Foto, Kino, Video klub Križevci otvorili su već tradicionalne 4. godišnje izložbe fotografija članova Foto, Kino, Video kluba Križevci pod nazivom Fotokazi 2013. Svoje radove na slobodnu temu izložili su 13 članova kluba. Postav izložbe, koju je pokrovitelj Zajednica tehničke kulture Križevci, moći će se vidjeti u dvorani restorana Vojarna do kraja siječnja 2014. godine. Evo, u okviru Gradske zajednice tehničke kulture Križevci, koja ima 6 klubova i isto toliko sekcija, danas je ovdje izložba 4. po redu Fotokazi, gdje izlažu članice i članovi kluba Križevci. To su godišnje izložbe gdje radovi naših članica i članova, dakle, tijekom godine se prikazuju za javnost, i to smo danas ovdje u okviru ovog prostora organizirali. Danas je ovdje 13 autora naših članica i članova i preko 80 radova, što je svakako dobar znak, posebno kada su ovdje dosta autora mladih, djece, školskog uzrasta, dakle od osnovne do srednje škole, i mi kao organizatori i pokrovitelji upravo smo zadovoljni sa nastupom mladih, ne samo na ovoj izložbi i kod ovakvih aktivnosti, nego inače i kroz rad same zajednice. Pa znači mi zapravo puno, bavim se oko 3-4 godine već. Volim to, je jednostavno, uživam dok
uzmem fotoaparat u ruke i dok idem slikati. Pa izložene su najčešće na izložbama od Hrvatskog fotosaveza i evo tu. Ali recimo jedna fotografija mi je osvojila nagradu na međunarodnom natjecanju Lidice. To sam jako počašćena što sam osvojila to. To je isto, išli smo po cijeloj Istri, sve smo uhvatili. I bilo je malo naporno, pošto smo se ujutro dizali oko 6 i ostajali na večer do 9. Vozili smo se po cijeloj Istri, ali je bilo jako lijepo. A to svakako za njih puno znači, ne samo u ovom dijelu fotografije, nego i svim ostalim aktivnostima od robotike, od modelarstva, od svih ostalih sekcija koje imamo u okviru gradske zajednice i njihovi radovi, posebno kada su ovog nivoa gradskog izložbe, a i mnogi nastupaju na prvenstvima i takmičenjima unutar Hrvatske i šire. Tako da moramo reći da smo u okviru gradske zajednice dosta postigli u radu sa mladima, što je svakako bitno, jer mnogi mentori koji rade sa mladima, to su uglavnom profesori, vide da ima potencijala u okviru tehnike na ovom našem području. Počeli smo prošle godine negdje isto tako u 12. mjesecu sa tim radionicama, kreativnim radionicama za djecu. I evo, kroz godinu dana mislim da smo dosta toga pokazali. Evo, u klub nam dolazi, odnosno u zajednicu, oko 15-20 djece, uvijek se to vrti, do 20 djece dolazi. Svake subote imamo radionice od 9 do 1 sat. Bavimo vam se modelarstvom, znači nekad su djeca radila sa lukom i pilicom, sad vam postoji jedan strojček koji sve odradi, ne morate se mučiti. Djeca dobiju na A4 formatu šperploče isprintane nacrte i onda je moraju po pozicije, znači, ispiliti i moraju to obraditi fino, zalijepiti da bi dobili, znači, nekakav model, odnosno maketicu neku. Pa pretežito i sama sa interesom, sa voljom za rad, za jedni drugima preporuče, dovedu prijatelje i tako. Evo, možete vidjeti kuglica i ovog božićnog dijela na koje smo se sad trenutno bazirali tokom godine. Radimo svašta, bavimo se sa djecom, pripremamo i za natjecanje i tako. Ukoliko će biti prigode, pozivamo vas na one dane tehnike gdje se prikazuju i mnogi druge aktivnosti iz tehničke kulture, što organiziramo godišnje i pretpostavljam da ćemo i oko toga imati prigode više vidjeti ono što rade naši članovi. U dječjem vrtiću Zraka Sunca okupilo se nekoliko generacija, gdje su jedni za druge pripremili priredbe. U dječjem vrtiću Zraka Sunca Križevci održana je priredba za starije susjede, štićenike doma za starije i nemoćne osobe Dom Novak. U priredbi su sudjelovali vrtićanci, školarci srednje škole Ivan Celjanec, pa i sami štićenici doma za starije i nemoćne osobe. Razlika u godinama između najmlađih i najstarijih bila je i preko 80 godina, ali božićni duh ovom priredbom zavladao je svima na isti način, osmijehom, veseljem, darivanjem i dobrim željama. Međugeneracijsko druženje je zapravo došla prošle godine kada je bila godina međugeneracijske solidarnosti i tako, s obzirom da je vrtić u blizini doma za nemoćne i starije osobe, pa obično smo mi išli kod njih, ali onda smo prošle godine pozvali da dođu oni kod nas u vrtić. Istovremeno je došla i inicijativa iz srednje obrtničke škole Ivan Seljanec,
pa smo nekako to sve zajedno spojili i evo tako smo započeli sa tom zajedničkom međugeneracijskom predbožićnom priredbom. Mi smo se vrlo rado pridružili toj inicijativi. Smatram da je vrlo i odgojno i da je vrlo u duhu božićnih blagdana jedno ovakvo okupljanje i svakako podržavamo svaku takvu inicijativu. Prije svega htjela bih čestitati vrtićancima na prekrasnoj priredbi koju su pripremili, a i našim učenicima i umirovljenicima koji su se također potrudili i mislim da su baš bili krasni i dobri i da će im ovo ostati jedno jako, jako prekrasno iskustvo. Pokrenuli smo neki projekt međugeneracijske solidarnosti gdje se družimo sa osnovnim školama, srednjom školom Ivan Seljanec i dječjim vrtićem Zrake sunca. I često obnavljamo susrete recimo za Uskrs, za Božić i za neke takve prigodne blagdane. Jako puno. Oni su se spremali, imali su malo tremu, nisu još nikad ovak javno nastupili. Recimo prošle godine gospođa isto otpjevala jednu pjesmicu. Danas smo došli u Zraku sunca da uveselimo najmlađe i najstarije. Mislili smo da će to biti lijepo i da svima treba zabave malo. I mislim da je ovo hvala jedan projekt kojeg bi trebalo što češće provoditi u tako blagdansko vrijeme. I bio bi sretan kad bi se to provodilo svake godine. Božićno je vrijeme, svima treba smijeha, muzike, pjesme. Ovi stari ljudi su dosta često i usamljeni u svojim domovima. Pa tako došli smo ih malo razveseliti. Domu sam 6 godina i dobro mi je, gazde su nam dobri i lepo se tamo zabavljamo, pjevamo, sve imamo šta nam treba. Bilo je to sve za danas, dragi gledatelji. Želim vam sretan i blagoslovljen Božić. Mir, radost i veselje neka vlada u vašim obiteljima. Gledajte nas za tjedan dana. Lijepi pozdrav!